Pozdrav dobri moj narode, dobrodošli u još jedno putovanje kroz predivna sela Bosne i Hercegovine na kanalu Kočevska dolina. Hvala vam što ste i danas sa mnom, jer zajedno otkrivamo i čuvamo ljepotu naših krajeva, naše prirode i naše tradicije. Današnje putovanje vodi nas u opštinu Zenica u selo Janjac. Ovo je mjesto koje odiše mirom i prirodnom ljepotom, skriveno među bosanskim brežuljcima, gdje se i danas može osjetiti duh starine i toplina domaćih ljudi. Janjac je selo koje svojim položajem i ljepotom podsjeća na neispričanu priču o životu na selu, gdje se rad i priroda isprepliću, a svaki kutak krije i posebnu dražu. Janjac je selo koje u ljetnim mjesecima oživi zahvaljujući našoj dijaspori. Tada avlije zablistaju, čuje se dječja graja, a dvorišta se ispune životom. Ali čim dođe vrijeme da ljudi krenu nazad svojim obavezama, selo ostaje tiho, ostaje selo staraca. Ti vrijedni stariji ljudi ostaju posljednji čuvari ovoga mjesta, oni koji drže tradiciju i pamte vremena kada je Janjac bio i mnogo življi. Putevi su djelomično urađeni, ali još uvijek je mnogo toga potrebno da bi se selo lakše povezalo. Posebno oni udaljeniji dijelovi sela. Njihovi putevi su zarasli, skoro pa neprohodni, kao da priroda polako pokušava da preuzme ono što ljudi više ne koriste. Ipak Janjac ima i svoju dušu. Kada kročite ovdje, osjetite mir, osjetite dah prošlosti i težinu sadašnjosti. Ovo je selo koje nosi priču mnogih naših krajeva, priču o životu, odlascima, povracima i uspomenama.
A svaki kamen, svaka stara avlija i svaki pogled u daljinu podsjećaju nas da ovo nije samo zemlja, već dio naše historije i naših korijena. Janjac je kroz istoriju imao i svoju živost, svoju školu, svoju mladost i snagu. Danas ga čuvaju stariji mještani, oni koji svojim prisustvom i svojim pričama ne dozvoljavaju da selo potpuno utihne. Oni su posljednji svetionici tradicije, oni su čuvari ognjišta i uspomena. Kroz ove ulice i zarasli puteve nekada je odzvanjao smijeh djece, a danas se čuje korak staraca ili šum vjetra kroz krošnje. Ipak u ljetnim danima, kada se dijaspora vrati, Janjac ponovo zablista. Tada se dvorišta napuni, kuće ožive, a selo na tren podsjeti na one dane kada je bilo puno života. Selo Janjac udaljeno svega 6 do 7 km od grada Zenice. Na prvi pogled djeluje kao mirno mjesto koje živi u miru i prirodi. Iako još uvijek nije pusto, jasno je da se iz godine u godinu suočava sa sudbinom mnogih bosanskih sela. Polako ostaje bez svojih ljudi. Danas ga drže stariji stanovnici i oni koji se povremeno vraćaju iz dijaspore, a upravo njihovo prisustvo čini da Janjac još uvijek diše.
Ono što Janjac razlikuje od mnogih sela je njegova blizina gradu Zenici. Samo nekoliko kilometara dijeli ga od užurbanog gradskog života, a opet, kada kročite u njega, osjećaj kao da ste daleko od svakodnevne gužve i buke. To pokazuje koliko su naša sela posebna. U njima priroda i mir pobjeđuju sve ono što grad uzima. Trenutno se nalazimo u gornjem dijelu sela. Ovdje nekada nije bilo tišine ni pustoši. Ovim putem, koji je sada zarastao i skoro neprohodan, nekada su išla djeca, vesela, nasmijana, nosjeći knjige i torbe. Na ovom mjestu nalazila se i škola. Ona je još tu, ali danas je gotovo neprepoznatljiva. Zidovi koje je nekad ispunjavao dječji žamor, sada stoje nijemi, obrasli u travu i krov kao nijemi svjedoci nekih boljih vremena. Proći ovim putem danas znači osjetiti tugu, jer priroda je preuzela ono što čovjek više ne koristi. Kuće u ovom dijelu sela gotovo da ne dišu. Tišina je prekrila svaki prag, a putevi zarasli do te mjere da se jedva nazire kuda su ljudi nekada išli. Ovo je slika koja budi emocije jer pokazuje kako vrijeme i odlazak ljudi mijenjaju lice jednog sela. Ali isto tako, ovo je i opomena da se ne zaboravi ovakva mjesta, da se o njima priča i da se njihov glas prenosi dalje. Makar kroz ovakve priče i ovakve snimke. Dragi prijatelji, polako privodimo kraju naš današnji obilazak sela Janjac. Iza nas ostaje priča o jednom mjestu koje je smješteno u srcu prirode, u tišini i ljepoti bosanskih brda, ali i priča o selu koje danas nosi teret vremena i odlaska.
Zato, dok napuštamo ovo mjesto, nosimo sa sobom osjećaj poštovanja prema svima koji su ostali, ali i obavezu da pričamo o ovakvim selima, da se ne zaborave i da njihova ljepota i tuga budu opomena i nadahnuće. Hvala vam što ste i danas bili dio ovog putovanja kroz Bosnu i Hercegovinu. Ako vam se svidio video, ostavite komentar, podijelite svoje utiske i pretplatite se na kanal Kočevska dolina, jer zajedno čuvamo priče naših sela i naših ljudi. Do nekog novog susreta šaljem vam veliki pozdrav i želim vam svako dobro u životu.